Jedno od najposjećenijih mjesta u Drvaru je svakako spomen kompleks 25. maj. Riječ je ne samo o Titovoj pećini, već i o muzejskoj i etnografskoj zbirci. Knjiga dojmova u muzeju najbolje govori o tomu otkuda sve dolaze posjetitelji i koliko su zadovoljni viđenim. Najvrijedniji eksponat, ono zapravo što svima najviše upada u oči, jeste replika Titove uniforme. Nažalost, dakle kažem replika, jer je original nestao tokom rata, kao i većina eksponata koji su se nalazili ovdje u muzeju. Inače, muzej je prije ovog posljednjeg rata brojao negdje oko 7000 predmeta, dakle što fotografija, što trodimenzionalnih predmeta. Nažalost, dakle, većina je nestala. Ali nije nestao interes turista za posjetom ovom spomen kompleksu. Dapače, on je iz godine u godinu sve veći. Pa navrati oko 6000. Navrati 6, ali smo bilo je 3000, pa 4, pa rastemo sve više i više kako se ovo renovirali su se muzeji. Kućica nam je glavna, svi traže da uđu u tu kućicu, tad nam je karta i ima veću cijenu kad se posjeća kućica. Svima je prioriteta kućica koje žele da vide gdje se Tito, gdje je Tito bio i gdje je Tito boravio. Kada je u pitanju, dakle, ono ko najviše dolazi, to su uglavnom Slovenci, dakle, u pitanju kao jedni od najvećih poštovaoca antifašističke borbe. Inače, dakle, većina posjetitelja dolazi baš radi toga što su to poštovaoci antifašističke borbe, po čemu je zapravo Drvar i poznat bio, ne samo zbog samog desanta, već i zbog dana ustanka 27. jula 1941. Tako da se ovdje njeguje, dakle, ta antifašistička borba, da se sačuva od zaborava. Ovdje dolazimo svake godine više puta. Sada naš aranžman zove se Poput tih Aunoja, razumijete? Poput tih Aunoja. Tako da ovo je danas druga destinacija koju uvijek posjetimo. To je jedan lijep dio naše povijesti. Mislim da se o njoj premalo priča. I od nje se sve počelo, ne sve ono što kasnije imamo. Imali smo i što rušiti, nažalost. A da nije bilo toga, pitanje kako bi bilo. Do Titove pećine, nažalost, posjetitelji ovih dana ne mogu doći iz čisto sigurnosnih razloga. Naime, zbog vremenskih neprilika došlo je do obrušavanja kamenja na prilaznu stazu i oštećenja drvenih kućica, a da bi se taj problem riješio, niti općina Drvar, niti spomen kompleks 25. maj nemaju sredstava. Stoga se očekuje pomoć viših razina vlasti.